Fliper. Suša. Kerova mi kaže da je ovo najsuše ljeto otkako su milihuni stigli na Iloku. Moramo naći vodu. Nikada nije bilo ovako vruće. Bolje i to nego da je hladno. Bomana će nam opet ispričati onu priču o ledenim otocima. Sada znamo odakle Lopak i njegova mašta. Istina je, bio sam tamo. Ta hladnoća može ubiti. Kao hladnoća može ubiti? Vrlo interesantno. No, sada je vrućina problem, Bomana. Trebamo još vode i to brzo. Mogao bi pokušati iskopati zdenac. Ako misliš da će to pomoći, u međuvremenu i ja ću se baciti na posao. Što ćeš raditi? Radit ću naporno. To ćeš raditi? Moliti za kišu. Što je to Kapuna htio reći o ledenim otocima, tata? To je nešto što se dogodilo jako davno, Lopaka. Otplovio sam u svom kanuu. Bio je topao dan i zaspao sam. Kad sam se probudio, našao sam se daleko od otoka. Shvatio sam da mi je kanu uhvatila velika morska struja. Nosila me na sjever. Stigla je velika oluja. Uskoro je postalo hladno. Jako hladno. Jednog sam se jutra probudio i vidio ih. Velike, plutajuće otoke leda. Bilo mi je tako hladno da se nisam mogao micati i legao sam na dno kanua. Kad sam se probudio, vjetar se promijenio. Bio sam na putu kući. Spao si, Bomana. U taj dio vjerujem. Bio je to san. Nažalost, niko mi ne vjeruje. Da, znam kako je to. O, dođi, Lopaka. Moramo iskopati zdenac. Ima li vode, tata? Ne još. Gle, gle, gle. Mogao bi i ti kopati, Bolo. Ha? Evo ti. Imam ga. Moramo kopati još dublje da bismo našli vodu. Da, tako je. Sva voda na otoku stiže iz podzemnog jezera. Morat ćete kopati dok ga ne pronađete. Ha! Podzemno jezero! To je sigurno još jedna priča kao i ledeni otoci. Ledeni otoci postoje. Moj tata ih je vidio. A moj tata kaže da je to bio samo san. Ha! Postoje, postoje, postoje. Ne, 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 ne. Moj otac ne laže. Postoje. Ne guraj me, vrati se. Nisam završio s tobom. Zdravo. Zdravo, Lopaka. Želiš se igrati? Ne mogu stati. Hej! Hej, pazi! Pazite, momci. Oprostite. Ti glupo dijete! Poplavice. Oprostite. Da, dolje. Mičite se! Gura!
Više! Dolazim! Bola! Ups. Kalabaš! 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 Oh, mislio sam da si stijena. Ja, stijena. Oh, hvala, Lopaka. Svježa voda. Što ćeš ti ovdje? Samo malo. Želim neke informacije. Pa da, došao si na pravo mjesto. Kakve informacije? O ledenim otocima. Moj tata kaže da ih je vidio, ali nitko mu ne vjeruje. Ledeni otoci, a? Ledeni otoci. Da, tako je, sad se sjećam. Što ima, Lopaka? Kalabaš će mi pričati o ledenim otocima. Ledeni otoci? O, da, sjećam se. To uopće nisu otoci, zovu se ledenjaci. Wow. Da, i plutaju. Gdje ih se može naći? Daleko na sjeveru, ondje gdje je mnogo hladnije. Koja je ona priča koju sam čuo? Da, davno prije kitovi su se preko zime selili na jug. U to doba njihov vođa je često znao navratiti. Jednog dana je s obitelji plivao kraj ledenjaka i našao je kanu u kojem je bio mladi Milihun. Spavao je, bio je napola smrznut, stoga su gurali kanu dok nije uhvatio južne struje. Brinuli su se za njega, htjeli su znati je li sigurno stigao kući. Da, to je bio moj tata. Sve je istina. Wow, nevjerojatna priča! Da, nije li? Nevjerojatna za poglavicu, Kapunu i za Bola. Misle da je moj tata sve to izmislio. Zaboravi to, Lopaka. Plivanje će te raspoložiti. Ideš? Ne mogu. Pomažem tati da iskopa novi zdenac. Zbog suše. Da. Kalabaš, znaš li možda kada će opet pasti kiša? Liber, možeš li smisliti kako ćemo naći vodu? Potrudit ću se. Obećajem! Hvala. Trebali ste to vidjeti, gospodine Dexter. Ljudi su se znojili i dahtali od vrućine. Svidjelo bi mi se, baš bi mi se svidjelo. Zašto bi ti ljubitelji kopna dobili svu vrućinu dok se meni krakovi smrzavaju u ovoj hladnjači? Hladno vam je? Nije to hladno. Zato što si hladnokrvni gmaz. Ako ja kažem da je hladno, hladno je, jako je hladno i postaje sve hladnije. Razumiješ? Hladno? Evo ideje. Nitko ne voli hladnoću. Da, definitivno je hladno, da. Vrlo hladna zima. Da, hladno, gotovo ledeno, što god ledeno, mislim, značilo. Mjehuriću, ti si pametna riba. Reci, kako da oni kopneni stvorovi pate za promjenu? Neka se smrzavaju, gospodine. Rekao si neka se smrzavaju? To je najbolja ideja koju sam čuo do sad. Stvarno? Pa čuo sam da su rekli kako hladnoća ubija. Još bolje. A kako ćemo ih smrznuti? To
Donesite ledenjak na Iloku. Da, donesimo ledenjak na Iloku. Da donesemo ledenjak na Iloku? Sjajno! Drago mi je što sam se sjetio toga. Učinite to, momci. Donesite mi ledenjak. Da, gospodine! Evo, Imam je. Hvala. Tata, ima li vode? ni kapljice. Ako uskoro ništa ne nađemo, bit ćemo u velikoj nevolji. To je sve za danas. Da, donijet ću vam piće. Premračno je. Tata, što se tiče ledenih otoka, znam da si ih vidio, Hvala, Lopaka. ali ostali misle da lažeš. Nije ni važno. Ne možeš natjerati ljude da ti vjeruju. Sigurno ne preko tučnjave. Oprosti. Bolo i Kapuna imaju pravo biti skeptični. Ne smije se vjerovati svakoj čudnoj priči. Ne bez dokaza. Gdje ćemo naći dokaz? Pa, mislim da ovdje nećemo naći led. Pa, ne možemo naći ni vodu. Flipper, Flipper! Flipper, Flipper! Flipper! Bog društvo! Ej, Flipper, posvuda smo te tražili. Dogodit će se nešto loše. Ne brinite, tu sam. A što je bilo, ha? Dexterovi morski psi poludjeli su, razbijaju sve u gradu. Nešto su naumili, znaš. Gdje god pogledaš, tu su. Prevrću stvari, sve diraju. Mislite kao da nešto traže, ha? Ili nekoga. Puffy, u redu je. Jesi li dobro? Dobro sam. Što kažete? Da ih slijedimo? Ja ću ih slijediti. Otišli su onim putem. A kasnije onuda. Shvatio sam. Ne mogu vjerovati da nismo mogli naći niti jedan ledenjak u kicu. Joj. Gospodin Dexter će biti bijesan. Sam neće nas. I nahraniti morske pse s nama. Mi smo morski psi, budalo. Da. Da, upravo si. Joj. O ne, gluplji su neko što sam mislio. Ovom brzinom nikada neće naći ledenjak. Što? Klauni jedni, zašto vas plaćam ako ne možete obaviti najjednostavniji posao? Ne plaćaš nas, gospodine Dexter. Ne prekidaj me! Nesposobni nesposobnjakovići! Ne možete naći ledenjak, to su plutajuće planine, brodovi tonu kad se zalete u njih, a vi ne možete naći ni onaj najmanji. Pretražili smo cijeli Quetzal. Od glave do pete. Tu i tamo. U stvari, ja sam gledao tu, a on tamo. U Quetzu nema ledenjaka, tikva ni jedni. Morate ići na sjever gdje je hladno. Zašto sve moram sam? A to je već bolje. Mrzim ove hladne vode. Ništa se ne vidi, postaje sve hladnije. Mora biti negdje ovdje. Au! Hladno! Ledenjak! Perajo! Klještiću! Mjehuriću, brzo ovdje! Stižemo, gospodine. Nosite ga! Dobro, Mjehuriću, genije. Što je ovo? A?
Velika staklena vrata. Pokušaj ponovo. Ja znam. To je tvrda voda. Poludjeću. Ja. Izgleda kao led, miriše kao led, ima okus kao led. Mislim da bi moglo biti, samo nagađam, ali mislim da je... Je li to sladoled? Ne, šupljoglavci, to je ledenjak, to smo tražili. Možda će vam idući posao bolje sjesti. Odgurajte ga na iloku. To, moj plan je uspio. Ne možeš me uhvatiti, to sam. Ulovit ću te! Stižem! Nećeš. Tu sam. Ulovi me, Dobra ga! Hajde slabići, gurajte perajama. Neće ići, šefe. Nismo dovoljno jaki. Prokletstvo. Gdje ću ovdje naći prave mišiće? Ej, idemo se igrati skrivača! Dakle, A? a kako si ti velika i snažna riba? Nisam ja riba, ja sam kit. Što si ti? Ja sam Dexter snažni, najmoćniji stvor od svih mora. Nitko nije jači od mene. Kladim se da ja jesam. Dokaži. Dobro. Upravo sam dogurao ovaj ledenjak iz iloke. Kladim se da ga ne možeš odgurati natrag. Mago! Hajde onda. Gdje se nalazi iloka? Ne brini, pokazat ću ti put. Dobro. Ako je Dexter tako jak, zašto sam ne gura taj ledenjak? Jer je on šef. Ovo je lako. Svakako, meni je još lakše. Dexter, pametniji si nego što sam mislio. Mislim da će onim ljudima na Iloki život postati još teži. Evo. Imam je. Tata, ima li vode? Ni kapljice. Što se događa? Tata. Tata. Tata, gdje si? Dolje! To se dogodilo. To je podzemno jezero. Suho je. Imam uže. Izvući ću te gore. Oprezno! Ne želimo da i ti upadneš! Hvala, sine. Možemo prestati, djeco. Više ništa ne možemo učiniti. Hvala, Nola. Sad nitko neće vjerovati da je postojalo podzemno jezero. Da. Ali ne možemo ih natjerati. Ne možemo očekivati da ljudi vjeruju u nešto bez dokaza. Najvažnije je to što smo pokušali. Jesmo li stigli? To je mišićavko. Umorio si se, a? Ma daj! Vidiš, to dokazuje da sam jači. Pa što? Dokazuje da sam ja pametniji. Kako to misliš? Prevario sam te, veliki. Ne bi mogao pomaknuti taj ledenjak ni milimetra. Ali ja sam još uvijek jači.
Pomlačim sve što sam rekao, Bomana. Očito postoje ledeni otoci. Žao mi je što sam sumnjao u tebe. U redu je. Razumijem. Gledaj gdje voda ulazi, tata! Ipak postoji podzemno jezero! Dakle... Bio si u krivu, tata! Kladim se da si ti imao veze s ovim. Da, uz malu pomoć mog dobrog prijatelja Dextera. Ko je sad jak, Dexter? Zdravo! A je loga Krakatoa!